Ja ne zboram za te. Okej, okej. Sve bi dao kad bi znao da si ikada mene voljela kao tebe ja. Macedonia, Forever King. Imamo rukavica ekipa. Ovo je za brata, za Bika Kinga, glasa Balkana, nek cijeli svijet čuje Stinga. Srce mu veliko, kama do skroman, u očima naroda brat uvijek poštovan. Nosi Balkan u grudima, krv mu je vrela i kad boli i kad slavi uvijek sto.